U Osijeku postoje brojne nacionalne manjine, među njima su i Slovaci. Slovaci u Hrvatskoj su jedna od priznatih nacionalnih manjina. Slovaci danas žive u Osijeku te i dalje omogućuju kulturni i duhovni život u našem gradu. Brojni istaknuti Slovaci koji su pridonijeli razvoju naše kulture su ostavili veliki trag na našu kulturu, umjetnost i svakodnevni život. Među njima su i Juraj Haulik, hrvatski kardinal i zagrebački nadbiskup, Stjepan Mojzes, slovački biskup i preporoditelj, Bogoslav Šulek, hrvatski književnik, novinar i povjesničar, Aleksandar Alagović, zagrebački biskup, Ivan Branislav Zoc, profesor i austro-ugarski pedagog. Treba promicati i čuvati slovačku kulturu i običaje, jer oni su dio nas i trebaju njegovati svoj identitet. U tome im pomaže i naša škola. U našoj školi je organizirana nastava slovačkog jezika gdje učenici uče svoj materinski jezik i čuvaju svoju baštinu od zaborava. Cilj nam je očuvati opstanak jezika na području grada Osijeka. Slovački jezik pohađa 5 učenika, 3 iz naše škole i 2 iz ostalih osnovnih škola u Osijeku.